Dragi prijatelji i draga braća i sestre, mi nastavljamo dalje s našim biblijskim seminarom Knjiga nad knjigama. Dakle, još uvijek smo na trećoj temi ovog seminara, a koja tema nosi naslov Božje kraljevstvo pobjeđuje. Došli smo do knjige proroka Amosa u našem pregledu biblijskih knjiga, pa vas molim da otvorimo evo, dakle, tu knjigu, knjiga proroka Amosa. To proročanstvo je slično većini proročanskih knjiga u Starom Zavetu. U kom smislu? Pa u tom smislu što veliki dio njega se odnosi na upozorenja Izraelu na opasne posljedice njihovog grijeha. Izuzev veoma kratka vremenska razdoblja, pravac postupanja te nacije je gotovo stalno bio zao, neispravan. I to je na koncu onda dovelo do njihovog gubitka nacionalne neovisnosti. Kroz Amosa Bog objašnjava zašto je Izrael pretrpio tako dakle, strašne posljedice zbog svojih grijeha. Evo što je on rekao u trećem poglavlju, u drugom i trećem retku. Znači, Amos, treće poglavlje, drugi i treći redak. Kaže, samo vas sam poznao od svih obitelji zemaljskih, stoga ću vas kazniti za sve nepravde vaše. Mogu li dvojica zajedno hoditi, osim ako se ne dogovore? Kroz Mojsija, koji je djelovao kao posrednik, Bog je ušao u poseban savez sa Izraelom. On je obećao biti njihovim Bogom. I oni su obećali biti njegovim narodom i slušati njegove zakone. On je bio vjeran, da kažem, svom dijelu ugovora sa njima, svog sporazuma, jer je nastavio biti isključivo njihovim Bogom. Međutim, ta priprema je stavila na tu naciju ozbiljne obaveze. Oni su stvarno, pristavši na taj savez, preuzeli na sebe ozbiljnu odgovornost. Ljudi drugih nacija su mogli štovati druge bogove, lažne bogove, i ne poštivati zakone pravoga Boga, bez da budu za to izravno odgovorni. Ali sa Izraelom je bilo drugačije. Zbog toga je taj narod bio kažnjen za svoje grijehe. I zbog toga su im bili slati proroci, da ih upozore na posljedice njihovog neispravnog postupanja. I zbog toga što je nacija nastavila ignorirati poruke tih proroka, oni su na koncu bili raspršeni kao narod i rasijani do krajnjih dijelova zemlje. Ipak, Gospodin ih nije ostavio bez nade, jer zajedno sa tim upozorenjima proroka što se tiče tih kazni koje su trebali doći na narod zbog njihovih grijeha, zajedno dakle sa tim upozorenjima su isprepletena također i predivna Božja obećanja što se tiče njihove u konačnici obnove, vraćanja, potpunog vraćanja u njegovu naklonost. Ta obećanja se odnose na različite faze tog dijela obnove. Neka naglašavaju činjenicu o dolazećem uskrsnuću mrtvih i židova i nežidova. Neka daju jamstvo o dolazećem vremenu mira i dobre volje među narodima. Dok druga
nas uvjeravaju da će i sama smrt biti uništena. Kao što smo to, na primjer, ako se sjećate, vidjeli kada smo imali pregled Hošejinog proročanstva. Amosovo proročanstvo predstavlja daljnji aspekt Božjeg punog ljubavi plana obnove. Kroz njega Gospodin je obećao, evo ako otvorimo 9. poglavlje, 11. redak, znači Amos 9.11. Kaže, u taj dan podići ću raspali šator Davidov, zatvoriti mu pukotine i popraviti ruševine njegove, te ga sazidati da bude kao u davne dane. U Izaji, evo ako samo na trenutak ostavimo Amosa, znači u knjizi proroka Izaije u 9. poglavlju, u 7. retku, mi imamo slično obećanje, znači Izaija 9.7. Naime, u tom i proročanstvu taj šator ili dom Davidov nazvan, znači Izaiji 9.7, prijestoljem Davidovim. U tom proročanstvu, ovdje u Izaiji, znači 9. poglavlje, u tom proročanstvu koje također govori o Isusovom rođenju i o slavnom cilju njegovog rođenja, svrsi njegovog rođenja, također se kaže da će mu biti nadinuto ime moćni Bog, pa kaže prekrasni, Izaija 9.6 čitam, prekrasni savjetnik, otac vječni, knez mira. I zatim 7. redak glasi, znači Izaija 9.7 kaže, povećavanju vladavine njegove i miru neće biti kraja nad prijestoljem Davidovim i nad kraljevstvom njegovim. Odredit će ga i utvrdit će ga u sudu i u pravdi od sada i zauvijek. Revnost Jehove nad vojskama to će izvršiti. Kada smo imali pregled prve i druge knjige ljetopisa i prve i druge knjige o kraljevima, mi smo onda ustanovili da su izraelski kraljevi vladali kao Boži predstavnici. Da je simbolično prijestolje na kojemu su oni sjedili u stvarnosti bilo Gospodinovo prijestolje. Naučili smo iz knjige proroka Ezekijela da je to uređenje došlo svome kraju sa svrgavanjem njihovog posljednjeg kralja Sidkije. I dakle, da onda nije trebalo biti toga prijestolja sve dok ne dođe onaj koji na njega ima pravo. Prema Ezekijelu 21. poglavlje, reci 25-27. E sada, kroz proročanstva Amosa i Izaije mi učimo da je, znači, Isus taj koji treba, kao što smo to čitali, podići, popraviti ono što je palo, što se raspalo, i da će on sjesti na prijestolje Davida i da će ga, to smo čitali, utvrditi, da će podići raspali šator Davidov, zatvoriti mu pukotine. To naravno ne znači da će Isus vladati nad Izraelom kao ljudsko biće. To nam samo je jedan slikoviti način, u stvari, na koji nam Gospodin daje jamstvo, uvjerava nas, znači da će kroz kralja Isusa on ponovno vladati u Izraelu i da
kao što smo tamo čitali u Izaiji, povećavanju njegove vladavine i miru neće biti kraja. Prema tome, Kristovo kraljevstvo neće samo vladati nad Izraelom, nego će proširiti svoju sferu utjecaja na sve narode. I to je u skladu sa onim što smo naučili u Izaijinoj knjizi, kad smo proučavali knjigu proroka Izaije, kad smo pregledavali tu knjigu, znači u kojem proročanstvu, tamo u drugom poglavlju, recimo 2-4, je Gospodinovo kraljevstvo simbolički opisano kao velika gora koja će biti utemeljena na vrhu gora, to jest vladaće nad svim narodima na zemlji. Amen.